Autor gospodin Luka Milunović večeras nije sa nama iz opravdanih razloga, ali će nam se obratiti putem pisma. Poštovana gospodo, uvaženi prijatelji, u ovakvim prilikama nakon objavljivanja knjige autoru ne treba mnogo riječi. Prilike je da se najljepše zahvalim vama koji ste pokazali interesovanje za moj rad, uvaženo gospodi promoterima na pokazanoj pažnji, a posebno izdavaču Kraljevskom pozorištu Zetski dom, direktoru gospodinu Subotiću, kao i svima koji su učinili da ova publikacija ugleda svjetlost dana. Drugo izdanje uvijek snažno asocira na prvo, opravdavajući ga na najbolji mogući način –